Dobar dan svim gledateljima AI Central Point emisije. Danas je sa nama Romana Matanovac-Vučković, dekanica Pravnog fakulteta u Zagrebu. Pozdrav Romana i hvala što se odabrala ovome pozivu. Hvala lijepa na pozivu. Imam par pitanja. Imamo li danas nerealno očekivanja od umjetne inteligencije u pravu ili zapravo podcjenjujemo koliko će brzo promijeniti industriju? Ja mislim da podcjenjujemo koliko će brzo promijeniti industriju jer se to razvija tako brzo i ako niste svaki dan u tijeku sa promjenama, vrlo brzo gubite ritam. Tako da sasvim sam sigurna da ne podcjenjujemo i da će dovesti umjetna inteligencija do velikih promjena u svim sferama djelovanja i gospodarstva i prava i kreativnih industrija svugdje. Koliko će umjetna inteligencija možda demokratizirati pravo? Hoće li obični ljudi prvi put imati pristup nekakvim kvalitetnim pravnim informacijama bez ogromnih troškova? Specifično gledajući pravo, sada smo u jednoj fazi velike transformacije. Pitanje demokratizacije prava je vrlo složeno pitanje na koje nema brzog odgovora, ali nije dobro još uvijek u ovoj fazi da nepravnici ili oni koji su manje vješti sa korištenjem umjetne inteligencije uistinu i koriste umjetnu inteligenciju za rješavanje slučajeva, jer ona u ovom trenutku nije na tako visokoj razini. Vi morate jako dobro znati njome upravljati da biste ju mogli na pravi i ispravan način iskoristiti recimo u pravnoj sferi. Onda nastavno na to, koliko je današnja umjetna inteligencija zapravo sposobna razumjeti kontekst, nekakve nijanse, kompleksnost pravnog jezika? Današnja umjetna inteligencija ima razne vrste ponude na tržištu i razne vrste i visine pretplate. Što je pretplata veća, to je njena sposobnost veća i to eksponencijalno raste, ja mogu reći, iz vlastitog iskustva. Ako znate dobro njome upravljati, onda vam ona u ovim visokim pretplatama može dati velika i važna rješenja, uspoređivati koncepte, uspoređivati propise u raznim državama, pronalaziti sudske presude u raznim državama. Evo ja sam na primjer radila na japanskom i na korejskom. Da li je moguće da ćemo uskoro imati sustave umjetne inteligencije koji neće samo pomagati pravnicima, nego aktivno pomagati predlagati izmjene zakona ili otkrivati rupe u postojećem zakonodavstvu? Ja sam sasvim sigurna da će se pravo pod utjecajem umjetne inteligencije transformirati i neke stvari koje danas predstavljaju problem više neće biti problem jer ćemo unaprijed pomoću umjetne inteligencije riješiti. Dakle, ono što mislim da će se dogoditi je da će se transformirati pravni sustav. Jer znate, kad vam umjetna inteligencija rješava sve, onda problema nema. Problem zapravo napravi čovjek, odnosno ljudi koji su u nekakvoj interakciji. Tako da sam sigurna da će vrlo brzo se koristiti umjetna inteligencija i za pisanje propisa i za pronalaženje rupa u propisu u nekom savjetodavnom smislu. Međutim, još uvijek nismo u fazi da to umjetna inteligencija može raditi sama. Morate znati jako dobro promptati da biste došli do zadovoljavajućih rješenja. Može li se dogoditi da velike korporacije uz pomoć umjetne inteligencije dobiju, na primjer, nekakvu ogromnu prednost nad običnim građanima u razumijevanju i korištenju prava? Ja sam sigurna da su ju već dobili. Dakle, kada ste vi velika korporacija, imate velike resurse, imate ljude koji se mogu tome posvetiti i imate mogućnosti iskorištavanje potencijala umjetne inteligencije na najvišoj mogućoj razini i ja sam sigurna da se to već događa, a na svom osobnom primjeru, ja koristim svakodnevno, vidim kolike su velike mogućnosti i kolika je ušteda vremena. A bi li ljudi jednog dana mogli više vjerovati umjetnoj inteligenciji kao pravnom savjetniku nego nekakvom ljudskom odvjetniku? Ja mislim da oni već vjeruju u nekim situacijama, kao što vjerujem da vjeruju umjetnoj inteligenciji više nego liječnicima. Sigurno ima ljudi koji već danas vjeruju više umjetnoj inteligenciji nego profesionalnim pružateljima usluga u raznim sferama, pa tako i u pravu, ali ja to ne bih ovdje savjetovala. Mislim da je to jedna faza u kojoj olako prihvaćamo ono što nam se čini lako dostupnim. Mislim da danas morate ovime jako dobro znati upravljati u području prava da biste mogli koristiti njene benefite. I u pravilu ja ju koristim tamo gdje znam više od nje. Znači ona je meni pretraživač, on usmjerava, on možda dade nekakvu ideju, ali zapravo da biste ju mogli koristiti na ispravan način u današnjoj fazi njenog razvoja, vi morate znati više od nje. Puno ti hvala na vrlo zanimljivim odgovorima. Siguran sam da ćemo se u narednih godinu, dvije ponovno vraćati na njih i promatrati koliko je došlo do promjena i koliko je napredovala umjetna inteligencija. Ja sam sigurna i znam da si ti jedan od lidera u ovome području, tako da sam sigurna da ćemo zajedno razgovarati i istraživati. Thank you.